Joe Maričić Maki obradovao je oko 400 posjetitelja koji su gotovo 3 sata uživali u njegovom koncertu. Radi se o glazbeniku koji je preko 50 godina na sceni, no na bini dalje djeluje kao mladić. 72. godine. 72. godina bio sam gost na Splitskom festivalu. Đorđe Novković me je pozvao da dođem da vidim kako to izgleda. Ne? Nisam pjevao, a onda sam tek 73. pjevao, ali sam bio gost, bili su svi ovi neki režiseri, pa i strana, onda su bile strane pjesme. Pa smo svi govorili o tome kako taj festival bi dobar, ali on, upoznao sam puno ljudi, pjevače, tako dalje, menedžere, i 73. sam ja bio kao na festivalu. To mi je bila prva godina, prva ploča je bila 72. godine. Draga, vrati se, 10 dana, to je prva bila. Iako se od silne energije na njemu to ne vidi, Maki lagano već zakoračio u 80. A kako sam kaže, publika ga drži mladim. Sve se pomalo. Svijet sam prošao i Australiju puno puta i svudje u svijetu. Kako to stigneš i s kojom, od kuta u stvari? Uvijek sam bolje, ne znam, imam neku snagu. A mene u stvari drži i publika i to što malo hodam pa vježbam, ali publika me drži i glazba. Ne? To su dve momenti, kad vidim ovi mladi ljudi, pogotovo danas, da to isto slušaju, onda me još više digne, da se osjećam, nijam mlad. Koliko cura nije bilo ni na djevojački večer? To je nekako, ne znam, valjda imam tako nježne pjesme, a ženske su inače osjetljive, pa je možda i to način da su me podržavali. A sada vidim da i ove mlađe čak su nastavile, da nije samo one moje generacije, ne? Kao večeras su bili sve mlađi ljudi, ja sam bio najstarija, mislim ovdje, večeras, ne? Ali lijepo je vidjeti mladi ljudi da pjevaju te pjesme. Znači ima nade za nas kad su doveli. Ne? Na kraju je Maki predstavio svoje daljnje planove, te istaknuo kako još nije vrijeme da napiše svoju posljednju pjesmu. Dalje, radim na pjesmu, ali još nisam ju završio, nego to će biti, jedna pjesma još mora biti. Uvijek se kaže, bit će zadnja, ali ti dođe neka i kaže, pa mogla bi još ova biti, ne? Tako da se radi na to. Znate, da se malo stari, malo se sporije radi, ali bit će još, ja mislim, barem jedna pjesma. I dobro je što će biti još pjesama, jer tijekom ovog koncerta bilo je dalje mnogo onih koji do njegova kraja nisu napustili plesni podij.